Od januara ove godine Uprava za indirektno oporezivanje počela je sa elektronskim načinom komunikacije sa poreskim obveznicima kako bi im olakšala način prijave PDV-a. Iako ovaj način komunikacije uveliko olakšava poreskim obveznicima jer će im uštediti vrijeme, smanjiti troškove poslovanja te produžiti rok u kojem se predaje PDV obrazac, to nije utjecalo na povećan odziv poreskih obveznika. Sve velike poreske obveznike u Bosni i Hercegovini, a takvih je 1618, uprava je registrovala po službenoj dužnosti, a od ukupno 40.000 poreskih obveznika trenutno je registrovano tek njih 10.000. Mislim da je navika naših građana da puno stvari rade u zadnjem trenutku, tako da mislim da je to jedan od razloga zašto se još uvijek velik broj poreskih obveznika nije registrovao. Koristim priliku da ih pozovem da izvrše registraciju, što ne znači da moraju istog trenutka podnositi elektronskim putem svoje PDV i akcizne prijave. Nakon registracije na e-portal obveznik će podnijeti zahtjev za registraciju koja se nalazi na e-portalu. Važno je istaći da poreski obveznici prvo moraju izvršiti registraciju kako bi mogli podnijeti prijave PDV-a u elektronskom obliku. Rok ističe za 5 mjeseci, a oni koji se ne registruju do kraja ove godine u januaru 2019. godine neće moći podnijeti prijave u papirnom obliku. Podsjetit ću, dakle, to apsolutno nisu nikakvi posebni uslovi osim činjenice da obveznici, dakle, moraju imati računar i da moraju imati internet priključak. Mi smo napravili i 2 video uputstva koja se nalaze na našoj web stranici, koja se nalaze na YouTube kanalu Uprave za indirektno oporezivanje, gdje je do u detalje opisana sama procedura i registracije i procedura podnošenja prijava elektronskim putem. Ova procedura prijavljivanja PDV-a olakšat će poreznim obveznicima jer je jednostavnija i naprednija od prethodne. Poreskim obveznicima je ostavljena cijela 2018. godina kao prijelazno razdoblje da se prebaci na elektronski način komunikacije sa upravom. Rok ističe za 5 mjeseci i potrebno je da preostalih 30.000 poreskih obveznika ispuni uslove kako bi olakšali i sebi i upravi, te svakako izbjegli kazne koje slijede ukoliko to ne učine u zadatom roku.